Poštovani gledatelji i slušatelji, dobro vam dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas malo drugačija tema u odnosu na ono što smo imali dan prije, odnosno jučer. Danas u četvrtku ćemo se baviti jednom sjajnom izložbom koja će biti predstavljena idućeg tjedna, točnije 4. studenog u 18 sati i to u internet kafeu Studentskog centra Karlovac. A radi se o izložbi Ratni put prve gardijske brigade, oni su naravno Tigrovi. Sa mnom su i danas predsjednik udruge Ivan Knezović i tajnik Marijan Štefanić. Dobrodošli. S kim da krenem, tajnikom ili predsjednikom? Sve. Ili ima ono kao grijeh ako kreneš s tajnikom prvo? Ne, jel? Mi smo spremni na sve. Pa evo, Marijane, koliko je bilo teško pripremiti uopće ovakvu izložbu? Pa, dosta. Zašto? Pošto prvi put ulazim u to, nikad nismo, ajmo, barem ja nikad nisam radil takve nekakve stvari, ali uspjeli smo nekako. Izložba je čega? Fotografija? Izložba, fotografija, znači korištene su fotografije iz arhiva službene monografije prve gardijske brigade koje je izdalo Ministarstvo obrane i fotografije slik ovoga fotografa Željka Gašparovića, Gaše, on je iz Novske, znači on je ratni fotograf koji je s nama, ajmo reći, 91. 92. i 93. fotografiral nas kad smo bili po terenu. Koga će Karlovčani imati prilike vidjeti na tim fotografijama? Neka lica koja prepoznaju? Pa, sve zapovjednike, ajmo reći, brigade koji su bili, znači, ajmo reći, od generala Lucića, generala Markovića, generala Miličevića, generala Tome Meda, sadašnjeg ministra hrvatskih branitelja i ostale ljude koji su iz cijela Hrvatska, ajmo reći, znači koji su bili pripadnici Tigrova, neki dana žive tu u Karlovcu, neki su i tu rođeni Karlovčani. To je većina to. Predsjedniče Knezović, kad u krugovima karlovačkim spomenemo Tigrove, svi zapravo sa velikim poštovanjem vam se obraćamo i u kuloarima kad na bilo koji način razgovaramo o Tigrovima, uvijek je to sa nekakvim divljenjem i upravo to što sam rekla, čast i poštovanje. Što ste htjeli postići sa ovom izložbom, odnosno što želite postići? Pa gledajte, udruga je ovdje 6 godina djeluje na području grada Karlovca, znači Tigrova. Međutim, mi smo se probili među braniteljske populacijom. Želimo jednostavno i građanstvo. Izložba će biti 2 tjedna, tako da želimo da građanstvo vidi taj put prve gardijske brigade koji je bio od Iloka do Cavtata. Znači, nema dijela Republike Hrvatske gdje Tigar nije stao svojom čizmom i pomogao pri stvaranju ove naše lijepe zemlje. Prema tome želimo dati kroz sliku tu patnju koju je prolazila brigada. Znači, mi imamo 368 poginulih pripadnika. To znamo mi iz braniteljske populacije, ali ljudi ne znaju iz civilstva. To je strašno velik broj. 5 pripadnika se još uvijek vodi koji su nestali. Prema tome želimo da ljudi vide te slike i da kroz razgovor dobiju još neke informacije koje su bitne. Jer jednostavno, nismo Karlovačka brigada. Tu postoji brigada koja je temeljna, jel, 110-a, s kojom surađujemo, sve ok i sve dobro. Međutim, nas se vodi kao Zagrebačka brigada, ali mi smo brigada Republike Hrvatske, gdje su ljudi iz cijele Hrvatske dolazili, ljudi iz dijaspore. Prema tome, pokrivali smo cijelo područje. I želimo zbilja kroz te slike da ljudi vide taj naš put. Da li ćemo u tome uspjeti, nadamo se da hoćemo, prvi put se s tim susrećemo, imali smo, što je rekao tajnik, i problema kako, šta, na koji način, biće tu vjerojatno i pozitivni i negativni komentar, ali evo, mi smo se to upustili, pa vidit ćemo na koji način ćemo to. Zašto bi netko imao negativan komentar na nešto gdje se brani teritorij na kojem danas, po kojem danas hodamo? Pa nažalost, ja ću vam reći otvoreno, ako gledamo cijeli taj domovinski rat, ja smatram da je općenito malo u medijskom prostoru. Da ne govorimo u obrazovanim ustanovama, školstvu. To je za mene kao branitelja, kao čovjeka koji je prošao, znači,
iz policije sam došao iz Vukovarsko-srijemske županije, pa sam do juga i operacije, gdje smo prolazili, da se danas u školi ne znaju osnovne neke stvari. To je žalosno. Da se mi raspravljamo o Drugom svjetskom ratu, neka govori ko šta hoće, neka povjesniče svoje, ali Domovinski rat mora biti svet, Domovinski rat je čist i to ljudi moraju znati, djeca moraju znati. Mi imamo program kao udruga, znači i predavanje sad povijesti po školama, 7. i 8. razrede. Mi sutra idemo u Koprivnički breg, imamo sad povijesti, gdje ćemo djeci prenijeti neke stvari, ne traume, prenijet ćemo neke stvari koje su vrijednosti. Nikoga ne vređamo, protiv nikoga ne govorimo, ali djeca moraju znati šta se dešavalo, zašto je taj rat nastao i da je naša Hrvatska nastala na krvi. Mi nismo se podijelili mirnim putem, znači tu je puno ljudi platilo svoj krv, prema tome to se mora znati, to mora ostati zapisano. Ja bih zapravo rekla da smo se branili cijelo to vrijeme, a to branjenje zbog uzurpatora je dovelo do rata kao takvog. Ovo se slažem s vama što ste rekli, ja sam doduše u tim 90-im godinama rođena, tako da nije da sam svjedok tome, barem nisam bila svjesni tom vremenu, ali točno je da za 7. i 8. razred se zapravo uopće ne sjećam gradiva, ali gimnazija koji bi trebali imati najširu opću kulturu, jer tome služi ta srednja škola. Ja se sjećam da sam imala u 4. razredu gimnazije iz povijesti udžbeniku zadnju stranicu doslovno o Domovinskom ratu, koja je bila na dva, jel, kao sa jedne i druge strane. Evo, to bi bilo to. Točno je da se jako malo zna malo zna u smislu da se uči gradivo u školi i zbog toga vjerojatno i postoje različite interpretacije ovog povijesnog događaja zbog kojeg danas imamo državu, ali ipak i vlada i ministarstvo, cijela država u kompletu radi na tom nekakvom smirivanju tenzija. Evo, predsjedniče Knezović, vi ste otac. Kako ste vi odgajali svoju djecu po pitanju odnosa prema ratu i onome što se dogodilo? Pa znači, moj ratni put je počeo stvari iz Vinkovaca, dole sam rođen, u policiji sam bio u Vukovaru i Vinkovcima, u 6. mjesecu 1991. godine sam išao u jedinicu za posebne zadatke Rakiti i tako je nastao moj put prema gardijskoj brigadi, prvoj gardijskoj brigadi. Ako kažemo moja obitelj, znači ja sam 1994. mi se rodio sin, 1995. čer, a mi smo 1997. svi doselili u Karlovac, znači moj život je bio do 4. godine bez djece. Znači, odvojenost jedna koja sigurno danas, kad gledamo današnje perspektive, nije dobra, ali trudio sam se da ipak djeca budu odgojena kako treba. Sin koji je stariji, poštivamo domoljublje, oni to znaju, nikoga ne vređamo, ali ne daju na svoj. I ja sam to uvijek govorio i tako sam djecu odgajao. Svoje brani i nemoj se stiditi svoga oca i nemoj se stiditi ove zemlje. Nažalost, mi imamo danas u državi, pogotovo Vukovarsko-srijemska županija, mi to tijeli ne tijeli, ja se nisam, da sad ulazim neku duboku politiku, dole je još uvijek problem. Dole je problem, ja jednostavno smatram da srpski narod, manjina koja je po meni, treba poštivati sve, ali još uvijek ne odgajaju svoju djecu da poštivaju zemlju. I to je problem. Mi Hrvati, ja osobno, a smatram da velika većina, odgajamo djecu da poštivaju, da vole i da se bore za svoju zemlju. A isto tako trebaš poštivati sve druge. I ja sam to svojoj djeci usadio u njihovu svijest i tako da ja s tim nemam problema. Zbilja, volim da svi na taj način razmišljaju, ali da taj narod koji je manjinski isto razmišlja na način da poštivaju ovu zemlju. Pa tu živiš, niko tebe ne brani, tvoju vjeru, tvoju naciju, ali poštivaj zemlju koja ti daje sve. Prema tome, razgovaram i sa drugim kajem braniteljima i jednostavno skupljamo se, razgovaramo, pokušamo zbilja da budemo primjer kako treba da se živi za ovu državu, na koji način funkcionirati, jednostavno raditi, boriti se. Mislim da su branitelji svjetla točka ovoga društva. Koliko god, ajmo reći,
ima, znate, ono, branitelji su uhljebi, branitelji ovo, branitelji mirovine. Ja sam u mirovini. Smatram da sam mogao biti još u sustavu, međutim, sustav je takav kakav je. Mirovljen sam, ali se trudim kroz svoju u mirovini dati još ono što mogu dati za ovu zemlju. Da li će to biti kroz rad udruge, da li će biti da ćemo nešto reći kroz školama, da li ćemo nekome pomoći. Znači, na bilo koji način još uvijek želimo biti aktivni društvu. Da nismo mi još za otpad. Prema tome, ovaj sustav je takav kad se moraš pomiriti da moraš ići u mirovinu, ali jednostavno branitelji su svjetla točka ovoga društva. Svi branitelji, tu nema uopće priče. Da nema branitelja, ne bi bila države Hrvatske. Kad ćemo mi to shvatiti, što kasnije shvatimo, gore nama. Jednostavno, to je tako. 129. brigada je nedavno prikazala jedan film u Karlovačkom Zorin domu i gostovali su u ovoj emisiji, radili smo jedan intervju gdje je njihov predsjednik rekao da je pitanje što će biti za 50 godina, odnosno hoće li takvih i sličnih obilježavanja uopće biti. Pa evo pitanje za vas, što vi kao predsjednik Tigrova mislite, hoće li za 50 godina netko se sjetiti uopće Tigrova, raditi na popularizaciji, razmišljanju, promišljanju i svemu ostalom što se tiče Domovinskog rata i same prve gardijske brigade? Gledajte, mi smo sam svoj naziv udruge, znači Udruga ratnih veterana i pripadnika gardijske postrojbe Tigrovi. Mi smo to ime stavili baš iz razloga, mi danas imamo u Petrinji, znači bojnu Tigrova, koji su mladi ljudi, koji su slijednica ratne postrojbe. I kroz taj način u stvari želimo nastaviti put. Nismo mi vječni, mi odlazimo i to jako brzo, odlazimo relativno mladi ljudi. I nadam se da će ti ljudi koji sad su u Tigrovima i u drugim postrojbama nastaviti vidjeti da to vredi. Za to se vredilo boriti i vredi se i dalje boriti da ta priča živi. Jer jednostavno, kad nas ne bude bilo, ajmo reći, civilna struktura, jer ljudi koji nisu prolazili, oni se tu ne zanima to njih previše. Svi misle da su branitelji, ma oni samo neke sebi uzimaju, ma ne uzimaju branitelji ništa. Branitelji više iz svog džepa daju nego što dobiju, da bi to sve organizirali što treba. Ali evo, na tim mladim, ja govorim za Tigrove, nadam se, jer imamo i aktivni ljudi koji nam se priključuju, koji žele biti dio tog cijeloga sustava udruge da rade i ja se nadam da će to ići i dalje i kroz 50 godina da će se znati. Ali opet kažem, ključno je školstvo. Ako mi tu ne budemo dobili temelje da djeca znaju što je bilo, onda ću i biti i ja i moj tajnik i svi ljudi koji su bili, bit ćemo nečim očima zločinci. A ja to ne želim biti. Ja želim da budem svjetla točka stvaranja ove zemlje. Jer to jesmo bili. Ali to moramo djecijaka. Postoji doba u kojem se, da li to sedmi, da li osmi, da li srednja škola, ja sam, postoje stručnjaci koji to trebaju procijeniti na koji način prezentirati. Ali mora se staviti naglasak o svemu. Ovo što mi kratko nešto se kaže, to, znate, danas se kaže, sutra se zaboravi. Jednostavno mora biti u svijesti djece da je ova zemlja stvorena ratom, da je nas neko napao, da smo se branili, obranili i stvorili smo svoju zemlju. Ali krvavo smo je dobili. Prema tome, to mora biti kroz školstvo da bi jednostavno imali cijeli taj put idući 50-100 godina dok li bude svijet, da se zna kako je Hrvatska stvorena. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Spomenula sam vam ranije jedna sjajna zapravo izložba fotografija, radi se u ovim trenucima kao ratni put prve gardijske brigade Tigrovi, održat će se 4.11. doduše očekivala sam neko drugo mjesto, ali u internet kafeu Studentskog centra Karlovac. Evo, kako ste, tajniče, izabrali to mjesto? Nije bilo ni drugo ništa slobodno ili? Pa nije bilo slobodno, jednostavno mi smo ta udruga koja teško dolazi do novaca, pa gledamo tamo, ajmo reći, gdje dobimo sponzorsko, da nam neko sponzorira tu, evo, znači taj studentski centar nam je zašao susret i dao nam prostor bez naknade, znači ustupio je 2 tjedna svoj prostor gdje mi možemo tu izložbu raditi. Ono što je zapravo sjajno, a nadovezuje se na ovaj prvi dio emisije,
prostor koji je definitivno povezan s mladim ljudima u kontekstu, u kontekstu rata i vas branitelja. Za koga ste radili ovu izložbu? Jel očekujete zapravo da upravo mladi ljudi dođu? Pa očekujemo da većinom mladi ljudi, ali i sve građanstvo grada Karlovca, a i šire možda Karlovačke županije, jer jako malo, mi smo u biti po nekom tu razgovoru s samim građanstvom došli do nekih spoznaja da ljudi ne znaju puno o prvoj gardijskoj brigadi, o tih grobima, a ajmo reći tu negdje na području grada Karlovca ima nas negdje 300 do 400 koji su, znači, ljudi koji su prošli kroz tih grobe. Znači, koji su tigrovi, koji žive danas u Karlovcu, koji ja sam isto došao iz Ravne Podravine, kao iz Đurđeca, grada Picoka. Uh-huh. Ja sam sada, ajmo reći, više živim tu, više sam od 30 godina. Dole sam stranac u svojem gradu, ne poznam nikoga. Tako da ima dosta nas koji smo isto došli, evo koji predsjednik, on je došao iz Ravne Slavonije. Ostali ljudi su došli iz Like. Ima neki koji su došli, ajmo reći, iz Posavine, iz Bosne, tako da smo iz cijele Hrvatske i iz inozemstva koji sad žive tu. Uh-huh. Dosta ljudi nije znalo, ajmo reći, građani Karlovca nisu znali da ima toliko tigrova. I zato smo to napravili, da se jednostavno vidi ratni put brigade, gdje smo sve bili, kako rekao predsjednik, od, ajmo reći, gore Iloka, Erduta, pa sve dole do južnog bojišta Cavtata, Dubrovnika i nisam bila. Ja osobno nisam imala tu informaciju da ljudi ne znaju za vas. Ja za tigrove znam većinu svog života. Da. I kao što sam rekla na početku, s velikim poštovanjem se zapravo vama obraćam, ali to je valjda i nešto do kućnog odgoja. Ajde, molim vas, Marijane, ako vam nije teško, možete prepričati tih godina kako ste vi to opremu imali? Evo, gospodin Knezović spomenuo je, nema gdje naša čizma nije stala. Pa evo, kako je to u početcima izgledalo? Što ste imali od opreme vojne? Pa, imala se sva oprema ona kada se mogla nabaviti. Uh-huh. Ne znam, imala se od američkih, ajmo reći, uniformi. To je valjda bilo tak normalno, to je tako sam moglo valjda nabaviti. Čizme su bile, koliko se sjećam, ja mislim da su bile slovenske, ali tako? Ja mislim da su bile slovenske čak. A imali smo i one koji su se uzimale padobranke nekakve. Imali smo i one čizme JNA, ajmo reći. Uh-huh. To je bilo valjda normalno da imaš, jer je valjda po našim skladištima bilo. Oružje je ono koje se moglo nabaviti, koje smo uzeli, ajmo reći, iz vojarni. To je ono sve kad se moglo nabaviti. Sad nije. A gledajte, ja bi se tu samo ubacio. Ljudi su u početku misli, jel, pošto je to bila jedinica za posebne zadatke Rakitje, iz toga nastala prva gardijska brigada. I uvijek ono bilo, imate vi sve. Ma nemamo, vraga smo imali sve, imali smo srce. Jednostavno, Hrvatska nije imala oružja. Ono što smo zarobili, s tim smo se tukli, s tim smo se mlatili i na taj način funkcionirali. Kad su počele padati vojarne, tada je brigada dobivala oružje gdje smo mogli i djelovati na drugčiji način. Ali sam početak brigade je bio takav kakav je bio. Jednostavno, imaš ono što imaš, ali srce je nosilo kroz ovaj rat i jednostavno, danas ja imam dvoje djece i u sve poštovanje, danas mladi ljudi, danas pričamo, tamo je policajac onog istuka u Splitu, problem vamo, problem tamo, sad, jel, usporedim. Smatram da su mi kao mladi ljudi bili zreli nego današnji i to je po meni isto problem. Jednostavno, drugčije smo razmišljali, drugčije se razvijali. Danas se, znate, danas se sve igra na kompjuteru. Nema, kompjuter nije bio ništa, tada se radilo isključivo srcem, odlučnosti da stvoriš svoju zemlju i da obraniš ono što je tvoje. I sad, o tom oružju, uvijek je bila fama, vi iz Zagreba imate sve. Niko nije imao sve. Znači, ja svoj prvi teren koji sam imao, uh-huh, Petrinjsko područje,
Nama kad je došla smjena, mi smo svoji 37 pušaka ostavili smjena koja je nama došla. Prema tome, mi odlazimo na par dana na odmor, dolazi nam smjena i mi svoje puške ostavljamo. Nije to bilo oružje na razbacivanje. Kako su se osvajale vojarne, tako je dolazilo oružje, tako je brigada rasla, tako je jednostavno ovaj postala to što je postala. Ne da Bože, ali evo, da se povijest ponovi na ovaj ili onaj način. Što mislite, kako bi današnji branitelji izgledali? Jel bi ih uopće bilo? Pa ja kao prvo, ovo što se ljudi, bila je razgovor da li treba uvesti vojni rok, da li je ovako, da li onako. Ja osobno, moje mišljenje, vojni rok treba biti. Treba neko procijeniti da li je to 3 mjeseca, 4 mjeseca, ali neke temelje moraju se znati, neki temelji. Da se jednostavno živimo u vremenu koje je, kako je. Svi su mi gledali kad se ratovalo u Afganistanu, Iraku i tako. Sad se ratuje u Ukrajini. Prema tome, nikad ne znaš di će šta se desiti. Svijet je takav kakav je. Oružje se proizvodi, oružje treba potrošiti i to je tako kako jel, je situacija. Smatram da i djevojke, ali pogotovo muški dio populacije, kroz taj jedan dio obuke odrastaš, odvajaš od kuće. Jer znate, ja ga sam bio još u sustavu, pa je vojska bila, pa budeš 5 dana, pa ideš za vikend kuću, od toga nema ništa. Vojnik mora doći, on mora biti u vojarni, on mora svoje proći i onda ti, prijatelj moj, ideš u civilstvo, pa dalje se trudiš. Kroz posao, kroz život, ali jednostavno mislim da vojska ne može biti loša. Treba napraviti sistem koji je najbolji za Hrvatsku, ali mislim da mladi čovjek bi trebao proći obuku vojnika. Definitivno. Što se tiče odvajanja, odvajamo se mi svi u nekoliko navrata i ovo na fakultetima, neki u srednjim školama, tako da ali ok, shvatila sam poantu, vjerujem kao i oni koji nas slušaju i gledaju. Marijane, isto pitanje za vas, što mislite, kako bi to danas bilo? Ne bi bilo ovih srčanih ovako ko vi tamo negdje iz Slavonije, iz ne znam. Bojim se da ne bi bilo. Iz čistog razloga ljudi jednostavno nisu, pogotovo mladi, nisu zainteresirani za to, nisu, ajmo reći, kako veli kolega predsjednik, obučeni, i taj vojni rok po meni trebalo bi čim prije uvesti, da jednostavno mlade ljude jednostavno, bojim se da ne znaju više od pračke ili miša ili tipkovnice za kompjuterom rukovat, ne znaju s ničim. Osim, možda ima onih izuzetaka koji se neko uključi pa polaže one lovačke ispite, ajmo tu neke znanja možda, ili ko ode u policiju danas, ali ovo ovakva mladost gledajući, njih zanimaju auti, njih zanimaju kompjuteri i to, tako da ne znam, možda krivo govorim, ali bojim se da ne bi bilo ovo kad smo bili mi, ta generacija valjda izgleda privilegirana, koja je ono srcem išla u to i nije ga zanimalo, ajmo reći, ili ćeš danas poginuti ili nećeš. Valjda je to tako bilo. Ili je moralo biti, pa ne znam. To će valjda povijest pokazati. Ali povijest će pisati, pisala je, i ono što je najvažnije je da imamo spomen na tu povijest. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, malo smo se raširili, proširili sa pričom. Moji današnji gosti su Ivan Knezović i Marijan Štefanić, jedan tajnik, drugi predsjednik udruge. Izložba Ratni put prve gardijske brigade Tigrovi održat će se 4.11. u 18 sati, inače bit će postavljena od tog 4. studenog sljedećih 2 tjedna, i to u prostoru internet kafea Studentskog centra Karlovac. Na vašoj pozivnici za izložbu stoji "Za Hrvatsku kao tigar". Zato mi danas cijelo vrijeme razgovaramo upravo o tome što bi bilo kad bi bilo danas i kakvu smo zapravo domovinu ostavili mladim ljudima koji danas uživaju neke plodove koje ste vi u svojoj mladosti za to vrijeme bili s puškama na ratištu u tim istim godinama, recimo, u kojima sam ja danas. Ja se iskreno ne mogu zamisliti u situaciju u kojoj ste bili vi. I evo, na svu sreću nisam niti morala
zahvaljujući opet vama, jeste vi taj posao odradili za mene. Neka generacija uvijek se nađe u nekom periodu koji nije uopće dobar, ali je za neke sljedeće generacije znači jako puno i upravo iz tog razloga bi vam trebali biti zahvalni. Kod ove izložbe, koliko će, onako sada strukturirano i plastično, Ivane, koliko traje obilazak, kako ste zamislili uopće tu izložbu, imate kakvu interakciju s ljudima koji će doći ili oni jednostavno, odnosno da li piše negdje nekakav opis da razumiju ljudi koji dođu u izložbu? Pratite, mi smo u tom prvom dijelu, jel, gdje će biti u studentskom centru, postali smo par panova sa slikama samoga početka. Znači, jedinice za posebne zadatke Rakitje, gdje je bila od Plitvica, Pakraca, Ljubova, znači, suđenje Đuri Dečaku u Zagrebu, to je znači neki početak odakle je nastala poveznica sa brigadom. U drugom dijelu, kad ulazimo, znači, to su dvije prostorije, imamo gdje će biti naše povjesnica brigade i odakle krećemo neki redoslijed brigade. Znači, od istočne Slavonije, gdje su neki bili početci djelovanja, preko zapadne Slavonije, preko južnog bojišta do akcija Ljeto, Bljesak, Oluja. Tako da jednostavno imamo taj cijeli niz gdje se veže jedno na drugo. Da jednostavno ljudi kad dođu, da ne samo ne preskače, evo ovdje je Ilok, pa je ovdje sada Cavtat, da ima nekako taj cijeli put napravljen kako je brigada djelovala i mislim da će to biti sukladno našim nekim skromnim znanjima po tom pitanju. Mi smo razgovarali s ljudima koji se bavi sa fotografijom i tako da nismo to je nama prvi put. Znači, biti dobro, nadamo se da će biti ok. Mi smo to neku probu napravili, neke smo ljude pozvali da nam to malo vide, da li to štima, da sad je to kažem, to je ok. Mi nismo nešto drugo izlagali. Niti uniform, niti kape, niti neke druge. I ovo je isključivo fotografija. Da se vidi čovjek koji je patio za ovu zemlju. Ima tu na fotografijama i veseli. Kad je čovjek vesel, kad se nešto napravi, pa si sretan. Jer to nas je i kroz rat držalo. Znate, ljudi gine. Kraj vas gine, ali uvijek te nosi neki trenutak onako, što si možeš u svojoj glavi, ostao si, ti si živ, sad prijatelj, ideš i dalje, boriš se dalje, ne smiješ zaboraviti šta se desilo, ali život kotrlja se i jednostavno želimo da ljudi vide zbilja patnju brigade, kroz šta je ta brigada prošla. To je veliki je to teren, kad je cijela Hrvatska je bila naša, s toga tiču, od Iloka gdje su naši ljudi, gdje smo raketirani, znači prvi tenk je uništen od prve gardijske brigade. Prva gardijska brigada je raketirana, prva žrtva Josip Jović je pripadnik, znači jedinice za posebne namjene Rakiti, ali govorimo sad slijednici prve gardijske brigade. Tako da jednostavno taj put prve gardijske brigade je povijestan. I od toga ne treba bježati i sve poštivamo, sve brigade, sve gardijske, sve domobranske, sve, ali mislim da prva gardijska brigada ima svoje jako veliko i značajno mjesto u stvaranju ove naše zemlje. Jeste pozvali ministra Medveda? Pozvali su mi sve ministra Medveda, Tomo Medved je naš bio zapovjednik i brigade i svakako nama čast što on danas ministar. Jer smatram da takvi ljudi treba biti više iz rata na pozicijama. Ali jednostavno, kad si bio spreman dati svoj život za ovu zemlju, možemo mi pogriješiti, ali jednostavno trudiš se da bude bolje. Neke te okolnosti sprečavaju da ne možeš nešto napraviti. Ali vidi se i kroz Tomu Medveda, znači ministra hrvatskih branitelja, njegova želja da se napravi da bude nešto dobro. I da se on bori i dalje za tu Hrvatsku. Ja znam da nekoga osporava i ovako i onako, ali neću ulaziti kamo u političku tu priču. Branitelji, braniteljske udruge koje su direktno vezane uz Ministarstvo hrvatskih branitelja, zbilja u današnje doba u svaki dan mogu doći, obratiti se i neće niko biti odbijan. To nije bilo prije. To kom se svidilo, kom se ne svidilo. To prije nije bilo. Prema tome, trudimo se da dajemo mi sugestije na koji način još to možemo poboljšati, ali definitivno Tomo Medved je pozitivna točka ovoga svega i
ja se nadam da će naći vremena da će on doći. Mi smo zvali zapovjednika KM brigade iz ratnog dijela, zvali smo i sve, ali evo, nadamo da će se većina odazvati, jer bit će nam to drago. Ovo je prva izložba na ovom području i evo, nama će biti čast kogod da se odazove. Za kraj, tajniče, da, jedno pitanje koje vam se možda i neće svidjeti. Spavate li mirno? Pa, bit ću vam iskren, ja uopće ne spavam. Jako malo spavam. Tako da, ne, teško ću vam odgovoriti da to da li spavam. Jer ne spavam. Znači, jako malo imam sna. To je ona, biti svima možda koji smo branitelji, imamo taj neki dio koji čuvamo u sebi i koji teško će izaći iz nas. Tako. Jeste li uspjeli zaboraviti neke slike koje ste samo vi vidjeli? Te slike se nikad ne zaboravljaju i bojim se da se nikad neće zaboraviti. Pogotovo i ovako sad, ajmo reći, ova izložba malo ti potakne neke stvari. Ajmo, u biti u pripremi te izložbe, ajmo reći, prikazano izložbi će biti negdje 80, 85, ili tako preći. Tu negdje od 80 do 85 slika, znači, iz fundusa nekog, ajmo reći, možda 10.000 slika. Znači, mi bi mogli napraviti izložbi iz izložbi, jer slika stvarno ima. Jer je teren veliki koji smo pokrili, puno ljudi kroz brigadu, ajmo reći, je prešlo nekih 12.000 ljudi. Iz cijela Hrvatske i dijaspora, kako je predsjednik rekao. Znači, i znači, imali smo puno materijala i stvarno je trebalo, nekomu se možda neće to svidjeti, ovih 80 slika, ali ja mislim da ćemo možda sa drugom izložbom biti pametniji pa ćemo možda bolje napraviti. Niste vi ovdje zbog izložbi, vi ste ovdje zbog nekih drugih stvari koje su puno važnije od izložbi, ako me shvaćate što vam želim reći. Izložbu radite za sve nas, eto, koji nismo bili svjedoci tog vremena i naravno za ljude koji vam se obraćaju s poštovanjem i koji, eto, cijene sve branitelje koji su i čuvali i branili i obranili teritorij po kojem danas, eto, na kojem svi radimo, na kojem svi živimo, po kojem svi hodamo. Ali jednu stvar ste zaboravili. Stalno spominjamo branitelje, a nigdje ne spominjamo braniteljice. To me sad malo sjetilo. I to mi je isto kao kad niko, kako niko ne kaže da sam ja voditeljica i urednica, nego sam voditelj i urednik, razumijete, uvijek u muškom rodu. Evo, neki dan, jučer smo vala postavljali izložbu kao pripremna izložba i stvarno pogledam ono, pa nigdje na slikama se ne vidi puno žena. A znamo da kroz brigadu kao prošlo je, ajmo reći, stotinjak tigrica žena. Zato mi je se to poteklo, veli, stalno govorimo branitelje, a nigdje ne spominjamo braniteljice i kao tigrice, ajmo reći. Jel vidite kako se povijest ponavlja? I danas u klasificiranju radnih mjesta čak još uvijek su neke stvari u muškom rodu. Šalim na stranu. Moje isprike, trebala sam reći i braniteljice, ali evo, da, moj propust. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Evo, nadam se da ćemo do godine možda raditi u ovo vrijeme novu izložbu, kako ste ju već sada najavili, dakle, nešto se sprema i kuha, a za sada bih pozvala ljude da dođu na ovu izložbu, imaju dovoljno vremena u studenom tih 2 tjedna s početkom od 4.11. da pogledaju što ste pripremili. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam.